Do sada neviđene poplave koje su Bosnu i Hercegovinu zahvatile 15. svibnja 2014. godine uzrokovale su kataklizmu, te prisilno pomaknuli oko 1.000.000 stanovnika sa svojih ognjišta. Poplavljeni su sela i gradovi, ljudi su izgubili svoje domove i sve ono što su godinama nakon rata mukotrpno gradili. Svašta će se i naveslat ovog čanca, da Bog da ga nikad više ne vidi. Ruke mi otrnule, ne mogu više, ne znam više ni gdje sam ni šta sam, ja uopće nisam ovdje na vodi. Ovo što vidite iza je moj kraj. Ono tamo u pozadini što vidite je zapravo moja kuća. Jučer je voda bila do vrha prozora. Probali smo spriječiti s višim snagama, nismo uspjeli. Nasip je provalio, ušlo je u naselja Vidovice, Kopance, Jenč. Poplavilo nas je čak dubine vode od 2,5 do 6 metara vode ima po mjestima, ulicama. Nažalost, još do dana današnjeg, koliko su, ovo je 9. dan, mi smo u četvrtak u podne krenuli s velikom akcijom, znači spašavanja tog nasipa da ne pukne od poplave, od svega. Ovo je 9. i 10. dan, još ni žive ni crknute životinje nisu pokupljene po selu. Sukladno svojim poslanjem i odlukom monsinjora doktora Franje Komarice pokrenuli smo akciju prikupljanja sredstava za pomoć nastradalima. Naši župljani su nesebično pomagali svojim osobnim prilogom. Otvoreni su računi za uplatu financijske potpore, humanitarni brojevi telefona i PayPal račun za uplate fizičkih osoba iz inozemstva. Ako mi imamo hrane za još jedan kombi, znači oni će nam naći kombi danas. Samo je bitno da ovo sada ode što je dogovoreno. Da pored ovo, znači 3 kombi, 2 kombija i auto. Javi mi koliko imaš hrane i ja ti organiziram kombije prijevozu. Tako da nije problem. Ja bih voljela kada bismo mi ispraznili 90% skladišta. Jer ako dolaze iz Mostara kamioni... Caritas Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine je pomoć koju je prikupio poslao izravno na teren. Organizirali smo volontere, gospodarstvenike i druge koji su se stavili na raspolaganje za prijevoz. Posebnu zahvalnost dugujemo velečasnom Miroslavu Čavaru koji je organizirao župljane za prijevoz i nadbiskupijski centar za pastoral mladih Ivan Pavao II koji je ustupio 2 kombija i vozače. Djelatnici i volonteri Caritasa su svakodnevno izravno kontaktirali nastradale od poplava, većinom preko župnika i na osnovu dobivenih informacija slali pomoć. Situacija i dalje u župi Kopanice kritična kao i župi Vidovice. Nadam se da će se to brzo riješiti, da ti ljudi više ne pati. Stvarno ima i svijeta kojemu je potrebna pomoć, dosta stoke je ostalo, ljudi su malte ne ostali bez ičega.
Okupili smo jako puno volontera i trudimo se da našim sunarodnjacima pomognemo na način na koji mi možemo, a to jest utovar, istovar hrane i prikupljanje, sortiranje odjeće i garderobe i nećemo odustati sve dok se ova situacija ne smiri. Tu smo svaki dan od 9 ujutro do 9 navečer, atmosfera je radna, ljudi imaju volje da pomognu drugima. Za mene kao mladu osobu puno znači bilo kakva mogućnost da pomognem u ovakvim vremenima. Do sada je pomoć dostavljena u mjesta ugrožena poplavama kao što su Bjeljina, Orašje, Krepšić, Odžak, Zenica, Živinice, Kakanj, Tolisa, Šekovići, Kopanice i Domaljevac. Ukupno je obavljeno 68 dostava na 17 lokacija tijekom prvih 5 dana akcije pomoći ugroženim zajednicama. Dostavljena pomoć je sadržavala hranu, opremu za isušivanje, odjeću, higijenske materijale, alate, čamce i sve one osobne donacije župljana cijeli vrh Bosanske nadbiskupije i dobrih ljudi iz inozemstva. Caritas Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine je od samog početka svog djelovanja u akciji pomoći ugroženima od poplava organizirao volontere iz Sarajeva koji su cijelo vrijeme bili na raspolaganju za pomoć. Pa ja bih zamolila sve vas mladi da pomognete u bilo kakvim, kako god možete na bilo koji način. Najmanje što mi možemo dati od sebe, oni koji nisu pogođeni ovim poplavama, jesu naše ruke, noge, znanje i srce i molimo sve one koji žele da dođu da nam se priključe na bilo koji način ili da nam doniraju neku pošiljku ili da daju svoje tijelo, srce, dušu, ruke, noge, resurse, auta ili bilo šta drugo jer će ovo potrajati danima. Veliki broj župnih zajednica, inozemnih Caritasa, poduzeća i nevladinih organizacija kontaktirali su Caritas Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine sa zamolbom da im odredimo destinaciju za dostavu pomoći i pomognemo oko dokumentacije za uvoz. Caritas Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine redovito je informirao javnost preko medija te društvenih mreža. Postali smo referentna organizacija za cijelu Bosnu i Hercegovinu, o čemu svjedoči broj postova, komentara i pregleda naših objava. Svakodnevno su se slala priopćenja za javnost o aktivnostima Caritasa kao i apeli za pomoć. Stanovnici dolaze, gledaju jad i bijedu. Žalosno je, ali valjda ćemo preživjeti sve ovo. Nadam se sa Božjom pomoći da ćemo uspjeti se vratiti ponovo u svoje ognjišta. Vjerujte, ja ne znam da postoji ovakva situacija, ali uz Božju pomoć i zagovor Svetog Mihovila mislim da ćemo izaći na kraj. Hvala svima koji nam pomažu, hvala vama koji mislite na nas, koji nas zovete, koji dolazite i hvala vama što ćete ovo prenijeti u svijet.
Za više informacija o tome kako možete pomoći ugroženom stanovništvu, posjetite www.carbkbih.org.